Jedna od najvažnijih stvari koje čovjek može izgraditi jest snažna i prepoznatljiva osobnost. Isto je i s mjestima. Sunja, mjesto pobjede i tradicije, svoje je moćno ležište pronašla na rubnom području Prisavske ravnice, u dolini istoimene rječice, na raskrižju puteva Sisak, Hrvatska Dubica, Hrvatska Kostajnica. Poput ljudi, i mjesta imaju svoje javne, privatne i tajne živote. Povoljnost zemljopisnog položaja kao i moćna zaštitnica Sveta Marija Magdalena dovele su Sunju do statusa općinskog središta koje okuplja više od 7000 stanovnika u 40 naselja na površini od 288 kvadratnih kilometara. Iako je međuriječje Save i Sunje iznimno pogodovalo naseljavanju još u predpovijesti, iako se pouzdano zna da su Rimljani područjem današnje Sunje gradili važne prometnice od Siscije prema Sirmijumu i Saloni, o Sunji sve do prve polovice 16. stoljeća gotovo da i nema pisanih podataka. U tom vremenu Sunja je vlasništvo hrvatske velikaške obitelji Keglević. Nakon prodora Turaka, Petar Keglivić gubi svoj posjed i Turci ovdje ostaju sve do kraja 17. stoljeća, odnosno do Karlovačkog mira 1699. godine, kada Una postaje granicom između Austrije i Turske. Sunja, u kojoj se sažima cijeli kozmos u svom začaranom prostoru, često je činila povijesne uzmake kako bi iskoračila naprijed. Župa je ovdje utemeljena 1715. godine, da bi se od 1771. obredi odvijali u novosagrađenoj crkvi Svete Marije Magdalene. Potkraj 18. stoljeća svi feudalni posjedi između Kupe i Une oduzeti su velikašima, postavši dio vojne krajine. Stoljeće kasnije Sunja poprima karakteristike malog gradića jer je izgradnjom željezničke pruge 1881. i povezivanjem sa Siskom i Novskom postala administrativno upravno središte s razvijenim prometom i drvnom proizvodnjom. Slutnja boljeg svijeta i života koji je za Sunju uvijek bio toliko blizu, a opet teško dohvatan, zbila se na prijelazu 19. u 20. stoljeće, kada ovo mjesto gdje se stanovništvo uglavnom bavilo poljodjelstvom i stočarstvom postaje trgovačkim i obrtničkim središtem. Gospodarski, kulturni i sportski život Sunje naglašen je u vremenu između dva svjetska rata. Iza novog ratnog razaranja, poput Feniksa, Sunja gradi svoj novi amblematski status. Taj hrvatski simbol male zajednice izložene na milost i nemilost povijesnih sila i silnica, ne samo izvan vlastita nadzora, nego i izvan vlastita vidokruga, u novijoj hrvatskoj povijesti postaje simbolom patnje i stradanja, ali i dostojanstva i junaštva. Broj od 71 poginulog, 150 ranjenih i 8 nestalih sunjskih branitelja u Domovinskom ratu s 13 civilnih žrtava i razaranjima čije su posljedice i danas vidljive, utkan je u svaku nit stvaranja Hrvatske države. Preobrazba sunjskog gospodarstva i društvenog života odvija se sporo. Stanovništvo se još uvijek više osjeća žrtvom povijesti nego tvorcima nove renesanse. Brodeći Sunjom kroz tamnu vunu magle, shvaćamo, poput magijskog Makonda, ovaj je prostor kao riznica pučke mudrosti i kraj izrazito poljodjelski s naglašenim ratarstvom i stočarstvom. Kroz povijest iznjedrio neke od artificijelnih dragocjenosti po kojima se Sunja i sunjski kraj pozicioniraju na hrvatskoj, ali i europskoj i svjetskoj mapi. Prije svega, to je tradicijska gradnja stambenih gospodarskih zgrada od hrastovine, hrvatske korablje, hiže u potpunosti izgrađene od drveta koje krasi jednostavnost i funkcionalnost s pročeljima okrenutim cesti.
Sunjska narodna nošnja na kojoj prevladava bijela boja i specifični vez bele na belem na domaćem lanenom platnu s lanenom niti. Ne damo te Posavino, nismo te ni dali. Djeda me naučio, rekao. Tu je i mazni, dobroćudni hrvatski posavac, autohtona i rijetka pasmina konja privržena čovjeku. Križani s konjima brojnih osvajača, ovi su konji koji traže velike pašnjačke površine, velika šansa našeg identiteta u Europskoj uniji ruralnih specifičnosti. Naš barjak hrvatski uvijek će se biti. Naš barjak hrvatski uvijek će se biti. Očuvati sebe i obogatiti Europu, Sunjski kraj može i sa posavskim goničem. U svijetu kinologije jedan od svjetskih rariteta koji se na ovim prostorima uzgaja još od 16. stoljeća. Dobar je to i vrlo otporan gonič čvrste konstitucije, pogodne za lov na zeca i lisicu u prostranim šumskim područjima Posavine s mnogo šiblja. Jedna od posebnosti o kojoj će se tek govoriti je špilja gradusa ukupne duljine 455 metara, nastala formiranjem podzemnih šupljina u procesu okrašavanja stijena koje su formirane taloženjem sedimenata u moru koje je nekada pokrivalo ove krajeve. I Sunjsko je polje velika krajobrazna vrijednost međunarodne važnosti, zaštićeni krajolik prirode od 2009. godine. Smješteno s desne strane rijeke Save, ono čini prirodnu cjelinu s parkom prirode Lonjsko polje, gdje se izmjenjuju poplavne šume hrasta lužnjaka, crne johe i poljskog jasena, te vlažne i mezofilne livade, nitrofilni travnjaci i pašnjaci ukupne površine veće od 20.000 hektara. Iako danas pomalo podsjeća na samotno stražnje dvorište u koje će se rijetko tko zaputiti, Sunja se ne miri s pozicijom izoliranog hasidskog mjesta, već iz duha prošlih vremena koji je još uvijek snažno ukorijenjen, povlači ono najvrijednije i stvara atraktivnu državnu izložbu konja posvećenu brendiranju i reafirmaciji domaće autohtone pasmine Hrvatski posavac, kao i tradicionalni sajam zadrugarstva, obrtništva i turizma koji privlači sve veću pozornost izlagača iz cijele Hrvatske na 4000 kvadratnih metara unutarnjeg i vanjskog izložbenog prostora s bogatim popratnim, stručnim, zabavnim, kulturnim i sportskim programom. Zahvaljujući ovim manifestacijama pokrenutim od strane lokalne samouprave, Sunja je pred novom evolucijom u smislu gospodarskog središta gravitacije. Implementacija principa tržišne ekonomije te afirmacija poduzetništva kao ključnog resursa za razvoj sunjskog gospodarstva apsolutni su prioriteti današnje Sunje i cijelog sunjskog kraja. U Sunji se sve polako vraća na svoje mjesto. I pjesma, i tišina, i zajedništvo. Taj raritet u sve osamljenijem društvu kojeg pokreće isključivo novac. Sunja ne živi ekstremne situacije, svjesna kako se bolja kvaliteta života plaća najvišom cijenom, rasapom samog čovjeka. Ovdje se još raspoznaju slike i zaboravljeno vrijeme iz kojeg je moguće stvarati remek djela poput prolaska oblaka, snenih riječnih rukavaca, dima lokomotive, šuma haljina i osmijeha žena.
vremena u kojem čovjek iznova može osjetiti davno prošlu sreću vlastita života, ulomke neke sretnije stvarnosti kad je život obećavao tako mnogo. Sunja danas živi obično, prisno, dostupno, lišeno pompe i pretenzija, spokojno, meko i toplo, kao svojevrsni pandan rastućim koleričnim sredinama. I zato će svijet sve češće biti u potrazi upravo za ovakvim mjestima.